katolički vjernici danas slave blagdan Svetoga Stjepana. Za razliku od Božića koji se tradicionalno obilježava u krugu uže obitelji, Sveti Stjepan je prilika da se duh blagdana donese široj rodbini, prijateljima, znancima. Sveti Stjepan je bio đakon, jedan od prvih sedam đakona koje su apostoli, kako djelima apostolskim piše, izabrali i zaredili da bi posluživali kod stolova. Stjepan je poseban po tome što je on prvi od svih Isusovih učenika, zapravo prvi od kršćana nakon Isusa, koji je za Isusa iz vjernosti prema njemu podnio mučeničku smrt, i to izvan grada kao Isus, za razliku samo u tome što je Stjepan bio kamenovan, ne raspet. No Stjepan je danas bilo i povod đakonskom ređenju Tomislava Kutleže u crkvi Svetoga Vida. Đakon Kutleša do svojeg zavjetovanja Bogu imao je nešto drugačiji život od svojih kolega. Prije toga sam bio policajac, znači radio sam u interventnoj policiji. Sveukupno sam bio 9 godina u Ministarstvu unutarnjih poslova. Bavio sam se aktivno sportom, bio sam prvak Hrvatske u judu i znači studirao sam kineziologiju. Svoju odluku da se okrene Božjoj službi dodatno je osnažio 2003. kada je kao službena osoba bio u osiguranju Ivana Pavla II. Za posjeta Rijeci. Srcem sam radio taj posao u želji, znači, da dam život za naš hrvatski narod. I u tome pozivu, evo, osjetio sam drugi poziv. To je poziv da potpunije i bolje služim našem narodu, a to je kao katolički svećenik katoličke crkve. I tako sam došao do oca nadbiskupa koji me prihvatio kao svoga bogoslova. I evo, nakon 5 godina, sad sam, znači, 5. godina u Rimu, došao je dan moga ređenja. Moja jedina želja je da na Božju ljubav odgovorim ljubavlju, darujući se crkvi i ljudima. A kakva će biti moja daljnja sudbina, odlučit će nadbiskup, istaknuo je novi riječki đakon.